Bilo je nečeg ugodnog i neusiljenog u njenu biću, što K prije uopće nije zapazio, a što se posebno pokaza kad se ona odjednom nasmija i s riječima: možda se ovdje skrio, sagne se prema njemu, letimice ga poljubi, a onda opet uspravi i kao razočarana reče: ne, nije ovdje. Ali sad i gostioničar dade povod za čuđenje, kad reče: vrlo mi je neugodno što ne znam sigurno je li otišao. Nije to samo zbog gospodina Klama, nego i zbog propisa. Ali propis vrijedi za vas, gospođice Frido, kao i za mene. Za krčmu odgovarate vi, a sve ostalo u kući ja ću još pretražiti. Laku noć, ugodan san. On još pošteno nije ni napustio sobu, a Frida već ugasi električnu svjetiljku i nađe se pokraj K, ispod stola. Dragi moj, mili moj, šeputala je ona, ali uopće nedodirnu K, već je kao pijena ljubavlju ležala na leđima raširenih ruku. Za njihovu sretnu ljubav vrijeme je bilo beskrajno i ona je više uzdisala nego pjevala neku pjesmicu. Onda se prestraši što je K ostao miran i predan mislima i poče ga vući kao dijete. Dođi, pa mi ćemo se ugušiti ovdje dolje. Oni se zagrliše, njeno malo tijelo gorjelo je u njegovim rukama i oni se kao u besvijesti, iz koje se K neprestano, ali uzalud pokušavao spasiti, otkotrljaše nekoliko koraka dalje, lupiše tupo o Klamova vrata, a onda se nađoše ležeći u jednoj lokvici piva i smeću koje je pokrivalo pod. Tu prođoše sati u kojima je K stalno imao osjećaj da luta ili da je već toliko daleko u tuđini kao nijedan čovjek prije njega, u tuđini u kojoj čak ni zrak nije kao zrak u zavičaju, u kojoj se od tuđinštine čovjek mora ugušiti i protiv čijih se bezumnih omamljivanja ne može učiniti ništa drugo nego ići dalje lutati. I zato barem u pravom trenutku njega ne preplaši, nego je prije djelovalo kao utješno buđenje, kad Fridu iz Klamove sobe pozva dubok, zapovjednički i ujedno ravnodušan glas. Frido, reče joj K na uho, i tako prenese poziv iz sobe. S potpuno urođenom poslušnošću Frida htjede skočiti, ali onda se prisjeti gdje je, opruži se, tiho se nasmija i reče: neću valjda nikad više, neću mu otići. K joj je htio proturječiti, nagovarati da ide Klamu. Poče već skupljati krajeve njene bluze, ali nije mogao ništa reći, bio je previše sretan što drži Fridu u svojim rukama, ali previše prestrašeno sretan, jer mu se činilo, ako ga Frida napusti, napustit će ga sve što ima. I Frida, kao da je ojačala njegovim pristankom, stisnutom šakom zalupa na vrata i viknu: ja sam kod zemljomjera. Ja sam kod zemljomjera. Zaista Klam ušuti na to. Ali onda se podiže K, kleknu pokraj Fride, zagleda se u tmurnu svjetlost praskozorja. Što se dogodilo? Gdje su bile njegove nade? Što je mogao očekivati od Fride sada kad je sve bilo izgubljeno? Umjesto da najopreznije ide naprijed, s obzirom na veličinu neprijatelja i cilja, on se ovdje cijelu noć valjao u lokvama piva, čiji ga je zadah sada ošamućivao. Što si učinila, reče on, kao da govori za sebe. Sad smo oboje propali. Ne, reče Frida, samo sam ja propala, ali sam ipak dobila tebe. Budi miran, gledaj samo kako se ona dvojica smiju. Tko, upita K i okrene se. Na stolu su sjedila oba njegova pomoćnika, malo neispavani, ali veseli. To je bilo veselje koje je proizilazilo iz odanog ispunjavanja dužnosti. Što ćete ovdje, dreknu K, kao da su oni za sve krivi. On potraži bič koji je Frida sinoć imala. Morali smo te tražiti, rekoše pomoćnici, jer nisi došao k nama u gostionicu. Onda smo te tražili kod Barnabasa i na kraju našli ovdje. Sjedimo ovdje cijelu noć. Služba zaista nije laka. Vi ste meni potrebni danju, ne noću, reče K. Gonite se odavde. Sada je dan, rekoše oni, ne pomaknuvši se. Bio je zaista dan. Vrata koja vode u dvorište otvoriše se i unutra pohrliše seljaci s Olgom, koju K biješe potpuno zaboravio. Olga je bila živahna kao i sinoć, iako su joj haljina i kosa bile u strašnom neredu.
i ona s vrata potraži K pogledom. Zašto nisi sa mnom išao kući? Upita ona gotovo u suzama. Zbog jedne takve ženetine, reče zatim i ponovi to nekoliko puta. Frida, koja je za trenutak bila iščezla, vrati se s jednim malim zavežljajem rublja. Olga se povuče u stranu, žalosna. Sada možemo otići, reče Frida. Bilo je po sebi razumljivo da je mislila na gostionicu kod mosta u koju su trebali otići K s Fridom i za njih pomoćnici. To je bila povorka. Seljaci pokazaše veliki prezir prema Fridi, što je bilo po sebi razumljivo, jer ona je s njima dosad strogo postupala. Jedan seljak čak uze svoj štap i namjesti ga tako, kao da je nije htio pustiti da prođe dok ne preskoči štap, ali jedan njen pogled bio je dovoljan da ga otjera. Vani u snijegu, K malo odahnu. Sreća što je vani, u prirodi, bila je tako velika da je ovom prilikom činila podnošljivim teškoće puta. Da je bio sam, pješačio bi još bolje. U gostionici on odmah ode u sobu i leže u krevet, dok Frida napravi ležaj na podu pokraj kreveta. Pomoćnici su se također uvukli u sobu, bili izbačeni, ali se onda opet vratili kroz prozor. K je bio previše umoran da ih još jednom izbaci. Gostioničarka sama dođe gore da pozdravi Fridu, koja je nazva mamice. Počeše se pozdravljati, neshvatljivo srdačno, s ljubljenjem i dugotrajnim grljenjem. U sobici je uopće bilo malo mira, često su ulazile i sluškinje, lupajući muškim cokulama koje su imale na nogama, da bi nešto unijele ili iznijele. Ali im je trebalo bilo što od raznih stvari koje su služile kao posteljina u krevetu, one su to bezobzirno izvlačile ispod K. Fridu su pozdravile kao sebi ravnu, ali uprkos ovom uznemiravanju, K ostade u postelji cijeli dan i cijelu noć. Za sitne potrebe pobrinula se Frida. Kad je napokon iduće jutro ustao, sasvim osvježen, to je bio već 4. dan njegova boravka u selu. Glava 4. On je želio s Fridom govoriti u 4 oka, ali u tome je bio spriječavan već samom nametljivom prisutnošću pomoćnika s kojima se Frida uostalom tu i tamo šalila i smijala. Istina, njima nije mnogo trebalo. Smjestili su se u jednom uglu na 2 stare ženske haljine prostrte na podu. Njihova je želja bila, kao što su često o tome s Fridom razgovarali, da ne smetaju gospodinu Zemljomjeru i da zauzimaju što je moguće manje mjesta. U tom pogledu su činili razne pokušaje, istina, uvijek uz dopuštavanje i hihotanje, stiskali ruke i noge, pripijali se jedan uz drugog i u sumraku, u njihovu uglu, vidjela se samo velika gomila. Ipak, iz iskustva po danu znalo se, nažalost, da su oni vrlo pažljivi posmatrači, da uvijek zure u K, makar i na svoj prividno djetnjast način, upotrebljavajući ruke kao dalekozore i čineći slične besmislice, ili samo namiguju i prave se kao da su mnogo zauzeti njegovanjem svojih bradica, do kojih im je mnogo stalo i čiju su dužinu i gustoću bezbroj puta upotrebljavali i pozivali Fridu da ona presudi. Sa svoje postelje K je često potpuno ravnodušno promatrao što njih 3 radi. Kad se osjetio dovoljno okrijepljen da bi mogao napustiti postelju, oni svi pritrčaše da mu budu na usluzi. On nije bio toliko okrijepljen da bi mogao odbiti njihove usluge i primijeti da zbog toga dolazi u izvjesnu ovisnost o njima, što je moglo imati loše posljedice, ali se morao s tim pomiriti. A i nije bilo baš neugodno piti za stolom dobru kavu koju je Frida donijela, grijati se pokraj peći koju je Frida naložila, gledajući pomoćnike kako se žustro i nespretno 10 puta penju uza stepenice silaze iz njih da bi donijeli vodu za pranje, sapun, češalj, ogledalo i na kraju, jer je K izrazio tihu i jasnu želju, čašicu ruma. Usred tog naređivanja i posluživanja, K više u dobrom raspoloženju nego što se nada u uspjehu, reče pomoćnicima: hajdete sad van, vas dvojica, više mi niste potrebni, želim razgovarati nasamo s gospođicom Fridom.
Kad na njihovim licima ne vidje neki poseban otpor, kao odštetu za to, on pridoda: onda ćemo nas trojica ići općinskom načelniku. Čekajte me dolje u gostionici. Začudo, oni poslušaše, samo što pri izlasku rekoše: mogli smo i ovdje čekati. K odgovori na to: znam, ali ja to neću. K je ljutilo, ali mu je u određenoj mjeri i godilo, kad Frida, koja mu odmah nakon izlaska pomoćnika sjede u krilo, reče: dragi moj, što ti imaš protiv pomoćnika? Mi ne moramo ništa kriti od njih. Oni su odani. Ah, odani, reče K, stalno njuškaju za mnom. To je besmisleno, odvratno. Vjerujem da te razumijem, reče ona. Objesi mu se o vrat i htjede još nešto reći, ali nije mogla govoriti. I kako je stolica stajala pokraj samog kreveta, oni se prevališe u krevet. Ondje su ležali, ali ne onako zaneseni kao onda u noći. Ona je tražila nešto i on je tražio nešto. Tražili su bijesno, praveći grimase, zarivajući glavu u grudi jedno drugom. Tražili su i njihovo grljenje i njihova razdražena tijela nisu im pomagala da zaborave, nego su ih naprotiv podsjećala na dužnost da traže i kao što psi očajno čeprkaju zemlju, čeprkali su oni po svojim tijelima i bespomoćni, razočarani, da bi još izvukli posljednu sreću, njihovi jezici po koji put prelazili bi svojom širinom lica drugog. Tek ih umor smiri i učini zahvalnim jedno drugom. Onda se i sluškinje popješe gore. Gle, kako ovi ovdje leže, reče jedna, i iz sažaljenja baci preko njih pokrivač. Kad se K poslije oslobodio pokrivača i pogledao oko sebe, pomoćnici su, što ga nije začudilo, opet bili u svom uglu, opominjali jedan drugog na ozbiljnost, pokazujući prstom na K i vojnički ga pozdravljali. Osim toga, uza sam krevet sjedila je gostioničarka i plela čarapu, sitan rad koji je malo bio u skladu s njezinim golemim tijelom, koje je gotovo zamračivalo sobu. Već odavno čekam, reče ona, i podiže svoje široko, mnogim staračkim borama izbrazdano lice, ali koje je, uzeto onako veliko u cjelini, još bilo svježe, a nekad možda i lijepo. Riječi su zvučale kao prijekor, istina neumjestan, jer K, naravno, nije tražio da ona dođe. Ona zato sama kimanjem glave potvrdi njene riječi, podiže se i sjede. Ustade i Frida, ali ostavi K i nasloni se na stolicu gostioničarke. Zar ne bi moglo, gazdarice, reče K rastreseno, to što mi hoćete reći biti odgođeno dok se ne vratim od općinskog načelnika? Imam tako važan razgovor. Ovo je važnije, vjerujte mi, gospodine zemljomjere, reče gostioničarka. Ondje je i u pitanju svakako samo neki posao, ali ovdje je riječ o jednom ljudskom biću, o Fridi, mojoj dragoj sluškinji. A tako, reče K, onda naravno, samo ne razumijem zašto se ta stvar ne prepusti nama dvoma. Zbog ljubavi, zbog brige, reče gostioničarka i privuče sebi glavu djevojke koja je stajala, a njena glava dopirala je samo do ramena gostioničarki koja je sjedila. Budući da Frida ima takvo povjerenje u vas, reče K, ni ja ne mogu drugčije. A ako je Frida tu nedavno moje pomoćnike nazvala odanim, to smo mi svi ovdje prijatelji između sebe. Onda, gazdarice, mogu vam reći da ja smatram kao najbolje da se Frida i ja vjenčamo, i to vrlo brzo. Nažalost, ja time ne mogu nadoknaditi Fridi, što je zbog mene izgubila službu u gospodarskom konaku i Klamovo prijateljstvo. Frida podiže glavu, oči su joj bile pune suza, ničeg pobjedničkog nije bilo u njima. Zašto ja? Zašto sam baš ja izabrana? Kako? Upiteše K i gostioničarka istovremeno. Zbunjena je, siroto dijete, reče gostioničarka, zbog toliko nakupljene sreće i nesreće. I kao u potvrdu ovih riječi, Frida sad jurnu na K, poče ga divlje ljubiti, kao da u sobi nema nikog, i onda, plačući, držeći ga stalno u zagrljaju, pade pred njim na koljena. Milujući objema rukama Fridinu kosu, K upita gostioničarku. Rekao bih da mi dajete za pravo. Vi ste častan čovjek,
reče gostioničarka. I onda sa suzama u glasu, malo oronula i teško dišući, ipak nađe snagi da kaže: treba sada još samo promisliti o jamstvima, koja ćete morati dati Fridi, jer makoliko bilo veliko moje poštovanje prema vama, vi ste ipak ovdje strani. Ne možete se ni na koga pozvati, vaše domaće prilike ovdje nisu poznate. Dakle, jamstva su potrebna, to uviđate i vi, dragi gospodine zemljomjere. Vi ste sami istaknuli što sve gubi Frida zbog vezi s vama. Svakako, jamstva, naravno, reče K. Najbolje je dati ih preko javnog bilježnika, ali i grofovska uprava umiješat će se valjda u to. Uostalom, ja imam nešto neizostavno obaviti prije svadbe. Moram razgovarati s Klamom. To je nemoguće, reče Frida. Podiže se malo i pribise uz K. Što ti pada na pamet? To mora biti, reče K. Ako je meni nemoguće to ostvariti, morat ćeš ti. Ja ne mogu, reče Frida. Nikad Klam neće razgovarati s tobom. Kako možeš uopće vjerovati da će Klam razgovarati s tobom? A hoće li razgovarati s tobom, upita K. Neće, isto tako, uzvrati Frida. Neće ni s tobom, ni sa mnom. To je jednostavno nemoguće. Ona se raširenih ruku obrati gostioničarki. Vidite, gazdarice, što on traži. Vi ste osobenjak, gospodine zemljomjere, reče gostioničarka, i bilo je strašno vidjeti kako je sada izgledala, sjedeći uspravno, raširenih nogu, sa snažnim koljenima koja su se probijala kroz tanku suknju. Vi tražite nemoguće. Zašto je to nemoguće, upita K. Ja ću vam to objasniti, reče gostioničarka, ali takvim glasom, kao da to objašnjenje nije posljednja usluga koju čini, nego prije prva kazna koju izriče. Rado ću vam objasniti. Istina, ja ne pripadam dvorcu. Samo sam žena i samo gazdarica ovdje u jednoj gostionici posljednjeg reda. Nije baš posljednjeg, ali nije ni daleko od toga. I zato se može dogoditi da vi ne pridate posebnu važnost mome objašnjenju. Ali ja sam kroz život išla otvorenih očiju i imala sam posla s mnogim ljudima i sav teret posla ovdje sama sam nosila. Jer moj muž je doduše dobar čovjek, ali za gostioničara nije, i što znači odgovornost, to nikad neće shvatiti. Vi, na primjer, možete zahvaliti samo njegovoj nemarnosti. Ja sam te večeri bila već umorna do iznemoglosti. Što ste ovdje u selu, što ovdje na krevetu sjedite mirno i udobno. Kako, upita K, budeći se iz neke rastresenosti, potaknut više radoznalošću nego ljutnjom. Samo njegovu nehaju to zahvalite, uzviknu gostioničarka još jednom, s kažiprstom upretim u K. Frida je pokuša stišati. Što ti hoćeš, reče gostioničarka, naglo se okrenuvši cijelim tijelom. On me je pitao i moram mu odgovoriti, kako će inače razumjeti ono što je nama po sebi razumljivo, da gospodin Klam nikad s njim neće razgovarati. Što ja kažem, neće. Ne može nikad s njim razgovarati. Čujte, gospodine zemljomjere, gospodin Klam je gospodin iz dvorca. To po sebi znači nešto. Da i ne govorimo o položaju koji Klam inače zauzima, a koji je vrlo visok. A što ste vi, za čiji se pristanak na ženidbu mi ovdje tako ponizno otimamo? Vi niste iz dvorca, vi niste iz sela, vi niste ništa, ali nažalost, vi ste ipak nešto, tuđinac, netko prekobrojan, i svuda na putu, netko zbog koga ima stalno nezgoda, zbog koga se sluškinje moraju iseljavati, netko čije namjere nisu poznate, netko koji je zaveo našu najmiliju malu Fridu i koju mu, nažalost, moramo dati za ženu. Zbog svega toga ja vam u stvari ne dijelim nikakve prijekore. Vi ste ono što ste, ja sam u svom životu previše vidjela, pa bih mogla podnijeti i ovaj prizor. Ali recite sami po sebi što vi upravo tražite. Čovjek kao što je Klam treba s vama razgovarati. Boljelo me je kad sam čula da vas je Frida pustila da virite kroz rupu na vratima. Već što je to učinila, znači da ste je vi zaveli. Recite ipak, kako ste se osjećali kad ste vidjeli Klama? Ne možete odgovoriti, znam, osjećali ste se dobro. Vi uopće niste u stanju Klama vidjeti onakvog kakav jest. To nije oholost s moje strane, jer ni ja nisam u stanju. Klam treba razgovarati s vama,
ali on nikad ne razgovara čak ni s ljudima iz sela. Još nikad on sam nije razgovarao ni s kim iz sela. To je, naravno, bila velika počast za Fridu, počast zbog koje ću ja biti ponosna sve do svoje smrti, što je on imao običaj uzviknuti barem Fridino ime i što mu je ona mogla reći što god je htjela i što je dobila dopuštenje viriti kroz rupu, ali on nije razgovarao čak ni s njom. I to što je on ponekad zvao Fridu ne mora imati onu važnost koja se tome rado hoće pridati, jer on je samo Fridino ime uzvikivao, tko zna njegove namjere. A što je naravno Frida trkom dolazila, to je njena stvar, i što je Klam nju i bez protivljenja puštao k sebi, to je njegova dobrota, ali da je on baš nju zvao, to se ne može tvrditi. Istina, sada je i to što je bilo zauvijek prošlo. Možda će Klam i dalje izgovarati ime Frida, to je moguće, ali pristup k njemu ona sigurno neće više imati. Djevojka koja se upustila s vama. I samo jedno ja ne mogu shvatiti ovom mojom sirotom glavom, kako je jedna djevojka za koju se govorilo da je Klamova ljubavnica, uostalom ja smatram da je to obilježje vrlo pretjerano, kako je dopustila da je vi čak i dodirnite. Zaista to je čudno, reče K i privuče u krilo Fridu, koja mu se odmah prepusti, istina spuštene glave, ali smatram da to dokazuje da i sve drugo nije baš točno onako kao što vi vjerujete. Tako, na primjer, vi ste svakako u pravu kad kažete da sam ja prema Klamu nitko je ništa. I kad ja sad tražim razgovor s Klamom i od toga me ne mogu odvratiti čak ni vaša objašnjenja, time još nije rečeno da sam ja u stanju izdržati Klamovu prisutnost bez zatvorenih vrata koja nas dijele i da neću pobjeći iz sobe čim se on pojavi. Ali jedan takav strah, makoliko opravdan, za mene još nije razlog da se ne usudim učiniti jednu takvu stvar. Međutim, uspijem li ja ne ustuknuti pred njim, onda uopće nije potrebno da on sa mnom razgovara. Meni je dovoljno da vidim dojam koji moje riječi ostavljaju na njega. A ako ne ostavi nikakav ili ih on uopće ne čuje, ipak sam u dobitku, jer sam slobodno govorio pred jednim od moćnih. Ali vi, gazdarice, sa svojim velikim poznavanjem života i ljudi, i Frida, koja je do jučer bila Klamova ljubavnica, ja ne vidim zašto bih odbacivao tu riječ. Vi biste mi svakako mogli lako stvoriti mogućnost da razgovaram s Klamom, ako ni na koji drugi način, a ono barem u gospodskom konaku, vjerovatno je on još i sad ondje. To je nemoguće, reče gostioničarka. Ja vidim da vama nedostaje sposobnost da to shvatite. Ali recite napokon, o čemu hoćete razgovarati s Klamom? O Fridi, naravno, odgovori K. O Fridi, upita gostioničarka, ne shvaćajući i obrati se Fridi. Jesi li čula, Frido? On hoće s Klamom razgovarati o tebi. S Klamom. Ah, gazdarice, reče K. Vi ste vrlo pametna žena i svima ulijevate poštovanje, a ipak vas prestraši svaka sitnica. Pa eto, hoću razgovarati s njim o Fridi, i to nije toliko nečuveno koliko je po sebi razumljivo. Jer vi ste sigurno u zabludi kad vjerujete da je Frida izgubila svaku važnost za Klama od trenutka kad sam se ja pojavio. Kad to vjerujete, podcjenjujete ga. Dobro razumijem da je s moje strane neskromno što vas poučavam u tom pogledu, ali ipak to moram učiniti. U odnosu između Klama i Fride ništa se zbog mene nije moglo izmijeniti. Ili nije postojala nikakva stvarna veza, a to u stvari govore oni koji Fridi oduzimaju počasni naziv ljubavnice, lijepo, onda ne postoji ni danas. Ili je međutim postojala, a kako je onda mogla biti pokvarena zbog mene koji sam, kako ste vi točno rekli, nitko i ništa u Klamovim očima. U takvo što ne vjeruje se u prvom trenutku straha, ali već najmanje razmišljanje postavi stvar na pravo mjesto. Uostalom, pustimo Fridu da ona kaže svoje mišljenje o tome. S pogledom koji je lutao u daljinu, s obrazom na grudima K, Frida reče, sigurno je onako kako je rekla mamica. Klanim za mene više ne želi znati. Istina, ne zato što si došao ti, dragi moj, tako nešto ne bi moglo njega uzdrmati. Međutim, ja vjerujem da je njegovo djelo što smo se mi našli zajedno pod stolom, blagoslovljen,
a ne proklet, neka je taj čas. Ako je tako, reče K, polako, jer slatke su bile Fridine riječi i on na taj trenutak zatvori oči da bi pustio riječima da ga svega prožmu. Ako je tako, onda ima još manje razloga bojati se razgovora s Klamom. Zaista, reče gostioničarka i pogleda K s visine, vi me po koji put podsjećate na moga muža. Prkosni ste i djetinjasti kao i on. Samo ste nekoliko dana u ovome mjestu i već želite sve znati bolje nego domoroci, bolje nego ja, stara žena, i bolje nego Frida, koja je u gospodskom konaku toliko vidjela i čula. Ne poričem da je izuzetno moguće i postići nešto protiv propisa i utvrđenih običaja. Ja takvo što nisam doživjela, ali valjda ima takvih primjera. Može biti. Međutim, sigurno je da se to ne događa na način kako vi to radite, stalno govoreći ne, ne, tvrdoglavo ostajući pri svome i ne slušajući ni najdobronamjernije savjete. Mislite li da su moje brige vas radi? Jesam li ja vodila računa o vama dok ste bili sami? Premda bi bilo dobro da sam to činila, jer ponešto bi se moglo izbjeći. Jedino što sam onda rekla svome mužu u vezi s vama bilo je: drži se daleko od njega. To bi vrijedilo za mene i danas, da nije sada Frida uvučena u vašu sudbinu. Njoj trebate zahvaliti, sviđalo se to vama ili ne, za moje staranje, čak i obzire koji imam prema vama. I vi mene ne možete jednostavno isključiti, jer ste mi vi strogo odgovorni kao jedinoj koja s materinskom brigom bdije nad malom Fridom. Možda Frida ima pravo i da je sve što se dogodilo Klamova volja, ali o Klamu ja sad ništa ne znam. Nikad neću s njim razgovarati. On je za mene potpuno nedostižan. Međutim, vi sjedite ovdje, držite moju Fridu i ja ću vas. Zašto to prešućivati i izdržavati? Da, izdržavati. Jer pokušajte, mladiću, ako vas ja ispratim iz kuće bilo gdje u selu, naći sklonište, pa makar i u psećoj kućici. Hvala vam, reče K. To su neuvijene riječi i ja vam potpuno vjerujem. Dakle, tako je nesiguran moj položaj i s njim u vezi i položaj Fridin. Ne, upade gostioničarka bijesnim uzvikom. Fridin položaj u ovom gradu ne stoji ni u kakvoj vezi s vašim. Frida pripada mojoj kući i nitko nema prava njezin položaj ovdje nazvati nesigurnim. Dobro, dobro, reče K. Ja vam i u tome dajem za pravo, posebno zato što se Frida, iz meni nepoznatog razloga, previše izgleda boji vas da bi se umiješala. Ostanimo dakle privremeno samo pri meni. Moj položaj je u najvećoj mjeri nesiguran. Vi to ne poričete, nego se što više trudite to dokazati. Kao i sve što vi kažete, i ovo je točno najvećim dijelom, ali ne sasvim. Tako, na primjer, ja znam zajedno sasvim dobro prenoćište koje mi stoji na raspolaganju. Gdje to, povikaše i Frida i gostioničarka, i to u jedan glas i toliko radoznalo, kao da imaju iste pobude za to pitanje. Kod Barnabasovih, reče K. Propalice, viknu gostioničarka. Prepredene propalice. Kod Barnabasovih, čujete li vi? I ona se okrene prema uglu, ali pomoćnici su se već odavno primakli i držali se za ruke iza gostioničarke koja sada, kao da joj je potrebna podrška, uhvati jednog od njih za ruku. Čujete li vi gdje gospodin skita? Kod Barnabasove obitelji. Naravno, ondje on dobiva prenoćište. Ah, što ga ipak prije nije imao ondje, nego u gospodskom konaku. A gdje ste vi bili? Prije nego što pomoćnici odgovoriše, K reče. To su gazdarice moji pomoćnici, ali vi postupate s njima tako kao da su vaši pomoćnici, a moji čuvari. Ja sam spreman u svemu drugom, u najmanju ruku, najpristojnije raspravljati o vašem mišljenju, ali ne što se tiče mojih pomoćnika, jer je tu stvar sasvim jasna. Molim vas zato da ne razgovarate s mojim pomoćnicima, a ako moja molba nije dovoljna, zabranjujem svojim pomoćnicima da vam odgovaraju. Dakle, ne smijem s vama razgovarati, reče gostioničarka, i sve troje počeše se smijati. Gostioničarka ironično, ali mnogo blaže nego što je K očekivao, a pomoćnici na svoj uobičajen i potpuno neodgovoran način koji je mogao značiti mnogo i ništa.
Nemoj se ljutiti, reče Frida, ti moraš pravilno shvatiti naše uzbuđenje. Ako hoćeš, mi samo Barnabasu moramo biti zahvalni što sada pripadamo jedno drugom. Kad sam te prvi put vidjela u krčmi, ušao si pod ruku s Olgom. Ja sam o tebi već ponešto znala, ali uglavnom sam bila prema tebi potpuno ravnodušna. Ali ne samo prema tebi, prema gotovo svemu bila sam ravnodušna, gotovo svemu. I onda sam, istina, s mnogo čim bila nezadovoljna, a ponešto me je i ljutilo, ali kakvo je bilo to nezadovoljstvo i ta ljutnja? Vrijeđao bi me neki gost u krčmi. Oni su uvijek jurili za mnom. Ti si vidio te derane ondje. Ali su dolazili još gori. Klamova posluga nije bila ono najgore. Dakle, netko bi me vrijeđao, ali što je to značilo za mene? Bilo mi je kao da se to dogodilo prije mnogo godina, ili da se ne događa meni, ili kao da čujem da se samo priča, ili da sam i sama već to zaboravila. Ali sve se toliko promijenilo otkad me je Klam ostavio, da ja to ne mogu opisati, čak više ni sebi predstaviti. I Frida prekide svoju priču. Glavu je bila tužno pognula, a ruke držala prekriženo na krilu. Vidite, uzviknu gostioničarka, i to tako kao da ne govori ona sama, nego svoj glas samo posuđuje Fridi, čak se i primače bliže i sjede sasvim pored Fride. Vidite li sada, gospodine zemljomjere, posljedice vaših postupaka, a za svoju pouku mogu gledati i vaši pomoćnici, s kojima ja, naravno, ne smijem razgovarati. Vi ste Fridu istrigli iz najblaženijeg stanja u kojem se ikad nalazila. I to ste uspjeli prije svega zato što Frida u svom djedinjasto, pretjeranom sažaljenju nije mogla podnijeti da visite Olgi o ruku i tako budete prepušteni Barnabasovoj obitelji. Ona je vas spasila i time sebe žrtvovala. I sada, kad se to dogodilo i Frida zamijenila sve što je imala za sreću da sjedi na vašim koljenima, vi dolazite i bacate, kao svoj veliki adut u igri, to što ste čak imali mogućnosti noćiti kod Barnabasa. Time valjda želite dokazati da niste o meni ovisni. Svakako, da ste zaista noćili kod Barnabasa, vi biste bili neovisni o meni toliko da biste odmah, ali u tren oka, morali napustiti moju kuću. Meni nisu poznati grijesi Barnabasove obitelji, reče K. I Fridu, koja je bila kao bez života, pažljivo podiže, polako stavi na krevet, a sam ustade. Možda vi u tome imate pravo, ali sam nesumljivo i ja bio u pravu kad sam od vas tražio da naše stvari, Fridine i moje, pustite nama samima. Vi tada spomenuste nešto o ljubavi i brizi, ali ih ja poslije toga nisam mnogo osjetio. Više je bilo mržnje, oholosti i prijetnje izbacivanjem iz kuće. Ako ste ciljali na to da odbijete Fridu od mene ili mene od Fride, onda ste postupali vrlo vješto. Pa ipak, uvjeren sam da vam to neće poći za rukom. A ako bi vam i pošlo, vi ćete se, dopustite jednom i meni jednu mračnu prijetnju, za to gorko kajati. Što se tiče stana koji mi stavljate na uživanje, vi pritom možete imati na umu samo ovu odvratnu rupu. Nije nimalo sigurno da vi to činite po vlastitoj volji, što više izgleda da o tome postoji jedna uputa grofovske vlasti. Ja ću javiti ondje da mi je ovdje otkazano i kad mi poslije toga bude dodijeljen drugi stan, vi ćete, naravno, moći slobodno odahnuti, a ja još dublje. A sada zbog ove i drugih stvari idem općinskom načelniku. Molim vas, pobrinite se za Fridu, koju su vaši takozvani materinski govori dobro udesili. Onda se on obrati pomoćnicima. Hajdete, reče im, uzest čavla Klamovo pismo i htjede krenuti. Gostioničarka ga je šutjeći gledala i tek kad on stavi ruku na kvaku, ona reče: Gospodine zemljomjere, još nešto ću vam dati da ponesete. Ma što vi govorili i ma koliko me htjeli vrijeđati, mene, staru ženu, vi ste ipak Fridin budući muž. Samo zato vam kažem da ste vi strahovita neznalica u pogledu prilika ovdje. Glava se čovjeku vrti kad vas sluša i kad u mislima usporedi sa stvarnošću to što vi govorite i mislite. Nemoguće je to neznanje ukloniti na jednom, a možda nije moguće uopće, ali mnogo što bilo bi bolje kad biste vi meni barem malo vjerovali i svoje neznanje stalno imali pred očima. Vi biste, na primjer, odmah postali
pravedniji prema meni i počeli shvaćati kakav je užas to za mene predstavljalo, a posljedice tog užasa još traju. Kad sam doznala da je moja najmilija mala, da se tako izrazim, napustila orla da bi se vezala s gušterom. Uistinu, stvarni odnos je mnogo još goriji. Ja se moram stalno truditi da to zaboravim, inače ne bih mogla ni jednu mirnu riječ s vama progovoriti. Ah, vi ste sad opet ljuti, ali ne, ostanite trenutak da biste čuli još samo ovu molbu. Kamo god išli, budite toga svjesni da vi ovdje najmanje znate od svih i budite oprezni. Ovdje, kod nas, gdje vas Fridina prisutnost štiti od nezgoda, možete od sveg srca slobodno brbljati. Ovdje nam možete, na primjer, ispričati kako namjeravate razgovarati s Klamom, ali u stvarnosti, samo u stvarnosti ne činite to. Ja vas molim vas. Ona ustade, posrćući malo od uzbuđenja, priđe mu, uhvati ga za ruku i gledaše u njega molečivo. Ja, gazdarice, reče K, ne razumijem zašto se vi zbog jedne takve stvari ponižavate i molite me. Ako je nemoguće da ja razgovaram s Klamom, kao što vi kažete, onda neću uspjeti razgovarati, molili me ili me ne molili. Ali ako je ipak moguće, zašto to ne bih učinio, posebno kad s propadanjem vašeg glavnog prigovora postaju sumnjivi i ostali vaši strahovi? Neznalica sam, nema sumnje. Ta istina svakako postoji i to je vrlo žalosno za mene, ali postoji tu ipak prednost što neznalica ima više smjelosti i zbog toga ću ja rado neko vrijeme, dok snage traju, ostati pri neznanju i njegovim nesumnjivo lošijim posljedicama. Međutim, te posljedice uglavnom pogađaju samo mene i najviše zbog toga ne razumijem zašto vi molite. Vi ćete se svakako uvijek brinuti o Fridi, i ako ja potpuno iščeznem iz njezina vidika, to s vašega stajališta može značiti samo sreću. Čega se dakle bojite? Ne bojite se valjda, neznalici sve izgleda moguće, i K pritom već otvori vrata, valjda se ne bojite za Klama. Gostioničarka je šuteći promatrala kako on žuri niz stepenice u pratnji pomoćnika. Glava 5. Razgovor s općinskim načelnikom nije zadavao K osobite brige, što je gotovo i njega samog začudilo. Pokušavao je to objasniti time što je, prema njegovu dosadašnjem iskustvu, službeni dodir s grofovskom vlašću bio za njega vrlo jednostavan. To je, s jedne strane, potjecalo otuda što je u raspravljanju njegove stvari postavljeno načelo koje je naizgled bilo vrlo povoljno za njega, s druge strane, zbog divljenja dostojnog jedinstva službe, koje se kao napose savršeno naslučivalo baš tamo gdje ga prividno uopće nije bilo. Kad bi s vremena na vrijeme razmišljao o tim stvarima, K je bio sklon svoj položaj smatrati zadovoljavajućim, premda bi uvijek poslije takvih nastupa lagodnosti brzo govorio sebi da baš u tome leži opasnost. Neposredan odnos s vlastima nije, naravno, bio posebno težak, jer makoliko da su bile dobro organizirane, vlasti su branile njima daleke nevidljive stvari u ime daleke nevidljive gospode, dok se K borio za nešto najživotnije i blisko za samog sebe. Uz to još, bar sasvim na početku, on je to činio po vlastitoj volji, jer je bio napadač i ne samo da se jedino on borio za sebe, nego su to činile i druge snage, koje on nije poznavao, ali u koje je mogao vjerovati zbog mjera koje su poduzimale vlasti. Međutim, time što su mu mnoge izlazile u susret u nevažnim stvarima, o važnim dotad uopće nije bilo govora, vlasti su mu uskraćivale mogućnost sitnih, lakih pobjeda, a s tom mogućnošću i odgovarajuće zadovoljstvo, kao i dobro zasnovanu sigurnost u detalje veće pobjede koja proizilazi iz tog zadovoljstva. Umjesto toga, dopuštale su mu, istina samo u okviru sela, da se provlači gdje god je htio i time ga razmazile i oslabile, odstranjujući ovdje svaku borbu, ali su je zato prenijele u jedan stran život izvan službenih odnosa, potpuno nedogledan i mutan. Na taj način moglo bi se dogoditi, ako ne bude stalno na oprezu,
uprkos svoj ljubaznosti vlasti i uprkos potpunom ispunjenju svih tako pretjerano lakih službenih obaveza, a zavaran prividnom blagonaklonošću koja mu se ukazuje da jednog dana svojim ostalim životom upravlja tako neoprezno da se ovdje skrha i da vlasti, još blage i prijateljske, možda i protiv svoje volje, ali u ime nekog njemu nepoznatog javnog poretka, budu prisiljene doći i ukloniti ga s puta. A što je upravo ovdje značio taj ostali život? Nigdje još K nije vidio da su služba i život toliko isprepleteni, uistinu isprepleteni toliko da se neki put činilo da su služba i život zamijenili svoja mjesta. Što je, na primjer, dosad značila samo formalna moć koju je Klam vršio u službenom odnosu prema K, kad se usporedi s moći koju je Klam u punoj stvarnosti imao u spavaćoj sobi K. I tako se pokazalo da su u određenoj mjeri lakomislenije postupanje i izvjestan nemir dopušteni ovdje samo u neposrednom dodiru s vlastima, a inače je uvijek potreban veliki oprez, osvrtanje na sve strane prije svakog koraka. K nađe da načelnik potpuno potvrđuje njegovo dosadašnje shvaćanje o vlastima. Načelnik, jedan ugodan, izbrijan debeljko, bio je bolestan, imao je težak napad kostobolje i bio je u postelji kada je primio K. To je dakle naš gospodin Zemljomjer, reče on, htijući se pridići radi pozdrava, ali nije mogao. Ponovno se baci na jastuke i ispriča se, pokazujući na svoje noge. Jedna žena, mirna, gotovo kao sjenka u sumraku sobe s malim prozorom, još više zamračene zavjesama, donese K stolicu i stavi je pokraj kreveta. Sjednite, sjednite, gospodine Zemljomjere, reče načelnik, i recite mi svoje želje. K pročita Klamovo pismo i poprati ga nekim primjedbama. Opet je imao osjećaj iznimne lakoće u dodiru s vlastima. One su doslovce nosile svaki teret, sve im se moglo natovariti, a da čovjek sam ostane netaknut i slobodan. Načelnik se nelagodno meškoljio u krevetu, kao da je i on to na svoj način osjećao. Napokon reče, gospodine Zemljomjere, kao što ste i sami primijetili, ja sam znao o cijeloj toj stvari. Tome što još ništa nisam poduzeo, razlog je ponajprije u mojoj bolesti, a zatim u tome što vi tako dugo niste došli, pa sam mislio da ste odustali od toga. Ali sada, budući da ste bili tako ljubazni da me posjetite, morat ću vam reći cijelu, ali neugodnu istinu. Vi ste primljeni za Zemljomjera. Kao što kažete, samo nažalost nama Zemljomjer nije potreban. Granice našeg malog gazdinstva su povučene, sve je uredno uvedeno. Prenošenja imanja gotovo nema, a sitne prepirke oko razgraničenja rasprave se same od sebe. Zašto bi nam onda bio potreban Zemljomjer? Iako o tome svakako prije nije razmišljao, K je u duši bio uvjeren da je sličan odgovor očekivao. Baš zato je mogao odmah reći, to me jako čudi, to kvari sve moje planove. Mogu se samo nadati da je posrijedi nesporazum. Nažalost nije, reče načelnik, onako je kako kažem. Ali kako je to moguće, uzviknu K. Nisam valjda prevalio taj beskrajan put zato da biste me sada poslali natrag. To je drugo pitanje, reče načelnik. Pitanje o kojem ja ne odlučujem, ali naravno mogu vam objasniti kako je bio moguć ovaj nesporazum. U jednoj tako velikoj upravi kao što je grofovija može se dogoditi da jedan odjel naredi ovo, drugi ono, a jedan ne zna za drugi. Viša kontrola je doduše neobično točna, ali po svojoj prirodi stiže kasno i tako ipak može nastati mala zabuna. Naravno, uvijek su to samo majušne sitnice, kao na primjer vaš slučaj. Meni još nije poznata ni jedna greška u velikim stvarima, ali i sitne su često vrlo neugodne. Što se međutim vašeg slučaja tiče, ja ću vam, ne praveći nikakve službene tajne, zato nisam dovoljno birokrat, ja sam seljak i ostajem to, ispričati otvoreno kako je sve teklo. Prije mnogo vremena, bio sam onda načelnik tek nekoliko mjeseci, dođe nalog,
Ne mogu se više sjetiti od kojeg odjela, u kojem gospoda priopćavaju na njima svojstven kategoričan način da jedan zemljomjer treba biti postavljen i općini se nalaže da pripremi sve potrebne planove i skice za njegove radove. Taj nalog, naravno, nije se odnosio na vas, jer to je bilo prije mnogo godina i ja se toga više ne bih sjećao da sad nisam bolestan, pa imam dovoljno vremena razmišljati i o najbeznačajnijim stvarima. Mizi, reče on, prekidajući iznenada svoj izvještaj, ženi koja je još tumarala po sobi u nekoj neshvatljivoj zaposlenosti. Molim te, pogledaj tamo u ormaru, možda ćeš naći nalog. On je, naime, reče zatim, okrećući se prema K, iz mog prvog razdoblja, kad sam još sve čuvao. Žena odmah otvori ormar. K i načelnik promatrali su je. Ormar je bio nakrcan papirima. Pri otvaranju sletješe 2 velika svežnja spisa, povezana onako kako se povezuje drvo za potpalu, a žena, prestrašena, odskoči u stranu.